Prije neko vrijeme, kad sam počeo intenzivnije trenirati preskok i parter, a to su dvije sprave koje zaista zahtijevaju, a mogu reći 80-90% snagu nogu i korištenje nogu, u početku je sve bilo ok, odnosno prvih nekoliko tjedana je bilo onako sve ok, mislio sam da je ta tranzicija nešto što se može napraviti bez nekih posebnih priprema, bez nečeg dodatnog preekstra, nego jednostavno ok, sad idem raditi to, dakle zagrijem se, i idem raditi odmah trening, pičim, radim elemente, radim predvježbe i poslije toga normalno odradim snagu i to je to. I tako je bilo jedan tjedan, dva, nakon čega sam došao na idući trening i jednostavno nisam mogao prvo normalno hodat, odnosno to sam prvo primijetio ujutro tog dana, dakle kad sam hodao, jednostavno noge su me toliko bolile i to je, ta bol je bila u predijelu kukova, dakle ovdje ovaj gornji dio kuk koji povezuje zdjelicu i noge i jednostavno mislio sam ok, ajde to je ne znam od čega. Onda sam tokom dana malo razmišljao, da sam se sjetio ok, pa ja sam ovih zadnjih tjedan, dva svaki dan trenirao preskok gdje sam intenzivno trčao, a s obzirom da nisam nešto radio pretjerano za noge, snagu, to je vjerojatno zbog toga. I onda sam rekao ok, ajde vidit ćemo danas kako ću biti na treningu. Došao sam na trening, ono, uspio sam se nekako zagrijati, ali kad sam stao na zalet za preskok, krenio sam trčati, jednostavno to trčanje je bilo uvijek kroz bol, odradio sam par skokova, a onda sam vidio da to stvarno više nema smisla i tad sam počeo malo više razmišljati o tome zašto se to uopće pojavilo, zašto se to događa i onda sam odlučio ok, moram nešto poduzeti. Slična je stvar bila i sa pokosnicama, sa mišićem tibialis i koji sam također osjetio u tom sličnom periodu, ali onda sam znao ok, ovo je neki sličan problem, moram pristupiti na vrlo sličan način vjerojatno. I tad sam odlučio, ok, prvo idem pogledat šta mogu napraviti, dakle, istezanje sam onako radio, dakle, dok hodam, doslovno osjetim bol, odmah napravim, lagano istegnem kuk, ali nije prolazila bol. Dakle, onda sam shvatio, ok, izgleda je potrebno da ojačam te mišiće, jer ako sam intenzivno trenirao, vjerojatno sam ih malo preforsirao, odnosno, oni nisu mogli upratiti taj ritam i taj intenzitet tog treninga, ok, možda moram ojačati te mišiće, što je na kraju se potvrdilo istinitim, odnosno, morao sam pojačati te mišiće, počeo sam raditi vrlo neke jednostavne vježbe koje smo radili i inače i prije, ali sam ih ja u jednom trenutku prestao raditi, pa ih onda kasnije nisam radio dovoljno, onda se pojavila zapravo ta bol. Uopće u tom trenutku nisam ni shvatio da je toliko važno raditi te pripremne vježbe. Dakle, ja sam tad shvatio, ok, ja moram ojačati te kukove, ja sam radio te vježbe jačo, i kad mi je prošla bol, ok, ništa, idem opet po starom, ja sam prestao raditi te vježbe. I tek nakon nekoliko mjeseci, kad sam počeo više raditi te pripremne vježbe, dakle u samom zagrijavanju, kad sam počeo više raditi pripremne vježbe za cijele noge, ali i za cijelo tijelo, shvatio sam koliko je zapravo važan taj uvodni dio i te pripremne vježbe za trening, jer kad to odradiš kako treba, cijeli trening možeš raditi bez problema, bez nekih poteškoća i možeš trenirati punim intenzitetom, a tijelo ti je spremno za taj cijeli trening i za sve napore kroz koje ćeš ga staviti. Naravno, da se vratim kukovima, jer u tom periodu kad sam shvatio da kad sam osjetio tu bol u kukovima, počeo sam razmišljati o tome ono, koji su nam mišići zapravo najvažniji za trčanje. Odnosno, ja sam mislio uvijek da je to kvadriceps ili možda eventualno listovi. Iako istina, listovi imaju veliku ulogu u trčanju, onda sam shvatio da ipak postoji jedan mišić koji je možda malo važniji u trčanju, a to su kukovi. Iz kukova zapravo sve kreće, jer kukovi povezuju ostatak tijela i noge, i oni zapravo pokreću i podižu cijele noge, dakle oni nose tu cijelu i dužinu i težinu nogu svojom snagom i sad tu ovisi o tome imaš li malo teže noge, malo jače noge ili su ti ipak noge malo mršavije. U mom slučaju imam malo jače noge i onda na taj način kukovi više trpe, moraju biti još jači da bi mogli izdržati i podnositi da mogu bolje trčati i na taj način sam shvatio da ok, zapravo moram puno više raditi na tim kukovima jer kukovi su zapravo najvažniji mišić za trčanje, odnosno to nije neka sad službena definicija ili nije to potvrdilo neko istraživanje, već to je potvrdilo moje osobno iskustvo, zato što kad sam osjetio tu bol nakon tjedan ili dva treniranja intenzivnog preskoka, shvatio sam ok, bole me sad kukovi, nisam radio neke vježbe za kukove da ih ojačam, a zašto me onda bole? Okay, zato što sam vjerojatno trenirao bez da ih pripremam, bez da ih jačam, bez da radim neke preventivne vježbe, ok, onda znači da su vrlo važni za trčanje, jer nisam imao nikakvih problema sa mišićima listova u tom periodu, jer sam radio vježbe za listove i za pripreme skočnih zglobova, ali ok, onda moraš se zapravo posvetiti cijelom tijelu i cijelim nogama da bi mogao biti u optimalnom, da kažem, balansu.
sa, da kažem, zdravljem i sa tim normalnim funkcioniranjem svih mišića. I nakon toga, kad sam počeo raditi više vježbe za kukove i zapravo cijele noge, treniram dalje preskok svaki dan bez nekih prevelikih bolova, odnosno bez uopće bolova. Doslovno ne sjećam se kad sam zadnji put imao bolove u kukovima, da sam na taj način kao što me u tom periodu bolilo, jer jednostavno znam da ta bol kad je došla, trajala je ono nekih možda tjedan, dva, ali naravno postupno se smanjivala, ali opet dok god ju osjetiš, ne možeš full trčati, ne možeš se skroz fokusirati na preskok, već to te stalno onako kopka, tako da je jako važno redovito, ono što sam zaključio da je važno redovito raditi pripremne vježbe u samom zagrijavanju, pogotovo za kukove, ali naravno i za ostale dijelove tijela, za ostale dijelove nogu, ali kad ovdje pričamo o kukovima, mislim da su kukovi ipak mišići kojima se pridaje jako malo važnosti i pažnje, a oni su jako zapravo važni. Osim sveg toga što nećeš imati te bolove, shvatio sam da ćeš puno brže trčat i može biti puno eksplozivniji kad ojačaš svoje kukove. Naravno, ne kažem da listovi ili kvadriceps ne igraju nikakvu ulogu tu, igraju oni veliku ulogu, ali kad još ojačaš kukove, to se tek onda diže na neku puno veću razinu. Dakle, da bi mogao ojačati bolje kukove, u idućem videu, odnosno u jednom od idućih videa, ću ti prikazati neke najbolje vježbe za jačanje kukova, tako da se pretplati ovdje na Gimnastičku gimnaziju da budeš obaviješten kada objavim taj video. Ja se nadam da je ovo bilo korisno, ako je, ostavi like na ovom videu i ovdje na kartici pogledaj video kako sam zavolio gimnastiku i kada. Hvala što si pogledao ovaj video, vidimo se opet u sljedećem videu.